Dobar dan, 18. sati, ja sam Anka Bilić-Kiserović, počinje dnevnik, ovo je Vijest dana. Ministar državne imovine Goran Marić podnio neopozivu ostavku, javnosti to priopćio usput na preskonferenciji posvećenoj drugoj temi, tvrdi da je bio izložen neviđenom medijskom linču i da je bio meta zbog uvođenja reda u svom resoru, vratio odmah i službeni mobitel, ali uputio zahtjev za aktiviranjem saborskog mandata. Iz današnjeg dnevnika još izdvajam. Pljušte reakcije na Marićevu ostavku i postavlja se pitanje tko je sljedeći. Premijer se poslije podne vratio iz Dubrovnika, detalje rekonstrukcije vlade i dalje nepoznati, kao i datum izvanredne sjednice sabora. Alarmantni podaci s međunarodne konferencije u Dubrovniku. U sljedećih 30 godina ostajemo bez 12% stanovništva. Tu brojku već dosegla Vukovarsko-srijemska županija, u plusu samo Zagreb. Sada je službeno. Ispit iz hrvatskog jezika i matematike na državnoj maturi palo gotovo 9000 učenika. Dvostruko više maturanata nego lani palo je maturu, a manje je broj onih izvrsnih. Sutra dan D za Europsku uniju. Europski parlament glasa Ursula von der Leyen kao predsjednici Europske komisije. Uživo smo u Strasburgu. Točno godinu dana hrvatski nogometaši spisali su povijest, u Moskvi su igrali finale svjetskog nogometnog prvenstva. Goran Marić podnio je neopozivu ostavku na ministarsku funkciju. Njegovo ime spominjalo se ovih dana kao jedno od onih kojima bi se premijer Plenković u najavljenoj rekonstrukciji mogao zahvaliti. No Marić nije čekao premijera, ostavku je javnosti priopćio usput na konferenciji za medije posvećenoj sasvim drugoj temi. Odlazimo uživo na Trg Svetog Marka gdje nas čeka Katarina Brečić. Katarina, je li premijer znao za ostavku? U vladi tvrde da je znao, da je sve rezultat razgovora između njega i bivšeg ministra državne imovine Gorana Marića, da ta ostavka nije bila iznenađenje, da je to rezultat, znači, razgovora od prije nekoliko dana i da su tada zaključili da situacija nije dobra. Isto tako, ta ostavka dogodila se na prilično neobičnom mjestu. Ministar državne imovine Goran Marić obznanio ju je kada je bio na potpisivanju ugovora u Novom Vinodolskom. Tada je poručio da se posljednjih tjedana događa udar na njega i njegovu obitelj, da je pod pritiskom od prvoga dana kad je ušao u ministarstvo državne imovine i da jednostavno nije htio više trpiti tu medijsku hajku na njega. Ostavku je premijeru poslao jutros u pisanom obliku, no premijera tijekom čitavog dana, evo sve do ovog trenutka, nismo uspjeli čuti. Premijer je jutros bio u Dubrovniku, obratio se medijima, govorio o toj konferenciji HNB-a i MMF-a, ali nije htio govoriti o rekonstrukciji. U tom trenutku još uvijek se nije znalo da će Goran Marić uskoro podnijeti ostavku. Premijer je tek poručio: ja ću odlučiti kada je vrijeme da govorim o ministrima. Kako je taj cijeli dan izgledao i kako je Goran Marić podnio ostavku u ministarstvu, pogledajte u prilogu Mile Moralić. Goran Marić jutros je u Novom Vinodolskom potpisao posljednji ugovor kao ministar državne imovine. A izjava za mnoge potpuno očekivana. Danas sam podnio neopozivu ostavku predsjedniku vlade, gospodinu Andreju Plenkoviću, i uputio dopis Hrvatskom saboru za aktiviranje zastupničkog mandata. Posve u skladu s dosadašnjim pokušajima da se obrani od afera, ministar kaže da je zbog svog posla postao meta, a za sve krivi medije. Neprihvatljiva mi je i nepojmljiva vrijednosna zamjena činjenica pri kojoj je medijska orkestracija prioritetnija u odnosu na ozbiljan posao i proces oživljavanja državne imovine. Uznemiravanje moje obitelji stavlja potpuno nebitnim sve druge okolnosti koje dovode do moje ostavke. I dok premijer još uvijek ne progovara, Marićeve kolege suosjećaju.
nisam znao. Nisam, naprijed mu se zahvaljujem, evo danas smo svjedočili ovom potpisivanju, rješavanju ovog problema, budući da sam ovdje u funkciji čovjeka koji je nekad vodio ovaj grad. Čuli ste njegove razloge i njegove, ja to ne želim komentirati. Sjećate se mog iskustva, isto bilo je jako puno udaraca ispod pojasa i isto također na obitelj, ali nekako sam pronašao nekakvu snagu unutarnju i ljudi koji su meni bliski, moja obitelj, da to na neki način sve podnesemo i to je jedino što mogu reći. Ostavka Gorana Marića za Plenkovićeve partnere očekivana. Očito nije mogao podnijeti medijski pritisak. Komentar, mislim da je postupio u dogovoru sa predsjednikom vlade Andrejom Plenkovićem. Nakon Kuščevićeve i Marićeve ostavke u saborskoj proceduri za opoziv još su Tolušić, Žalac, Kujundžić, Pavić. Počela je igranka, vlada se trese. Ovo je jedna od posljedica vjerojatno medijskog pritiska. Marićeve izlike za ostavku su smiješne, poručuju iz SDP-a, dok HSS podsjeća kako je Marić ušao u vladu. Ostavka se naprosto ne daje ako si siguran ono što radiš, ako si čestit, ako si predan poslu i ako znaš što želiš. Ostavka se ne daje. Došao je sa pritiskom na gospodina Plenkovića i otišao je po mom mišljenju bez njegovog znanja i pokušao je to u tom svom odlasku napraviti još jedan udar jer smatra očito gospodina Plenkovića krivim. U Živom zidu kažu da će tko god dođe na Marićevo mjesto sigurno biti još gori, a sporno im je i Marićevo novo radno mjesto. Čime Hrvatski sabor postaje jedno sabiralište, jedan centar za otpis potrošenih i iskorištenih HDZ-ovih ministara. Sve je više bivših ministara u saboru. Ruke bi prvi put mogli dizati uskoro, prilikom glasovanja o svojim nasljednicima. Mila Moralić, N1, Zagreb. Premijer se do ovog trenutka nije obratio javnosti i prije pola sata dogodila se jedna prilično neobična situacija. Po prvi put u ostavci jednog ministra medijima javnosti obratio se predstojnik njegovog ureda Zvonimir Frka Petešić. Nije dao puno odgovora, nije odgovorio zašto premijer i bivši ministar državne imovine zajednički nisu stali pred javnost i objasnili zašto dolazi točno do ove ostavke. Ste čuli, ministar državne imovine Goran Granić, ministar državne imovine, gospodin Goran Marić, podnio je danas ostavku i koja je rezultat razgovora koji je imao s predsjednikom vlade od prije nekoliko dana. Predsjednik vlade je znao da će ministar dati danas ostavku. Ministar je u pismenoj formi obavijestio predsjednika vlade danas i o tome je javnost obavijestio također u Novom Vinodolskom. To je ono što vam sada mogu reći. Još nam nisu zajedno dali izjave? Ne, to je ono što vam danas mogu reći. I predsjednik je već dao izjave u Dubrovniku i samo sam vam htio to pojasniti. Da ministarstvo i dalje vlade? Hoće li se ukidati ministarstvo državne imovine ili će ostati ministarstvo? O tome će predsjednik odlučiti prilikom rekonstrukcije vlade. Konzultacije su u tijeku. Što ministar i gospodin Marić nisu zajednički javnost obavijestili o ostavci ili zašto premijer jutros u Dubrovniku nije obavijestio javnost i nije odgovarao na pitanje? Ne mogu odgovoriti na to pitanje. Ministar je obavijestio javnost, podnio je ostavku i o tome obavijestio, kažem, u pismenoj formi predsjednika vlade. Dobili ste informaciju čim se to dogodilo. Da su premijer i gospodin Marić posljednji put razgovarali, jesu li nakon petka? Ne znam. Je li vama neobična ova situacija? Evo cijela javnost se pita zašto dvojac nije zajednički obznanio ostavku gospodina Marića, zašto onda premijer nije jutros u Dubrovniku govorio o toj ostavci. Cijela javnost se pita da premijer nije znao da će se to dogoditi danas u Novom Vinodolskom. Nisam primijetio da se cijela javnost to pita, možda pojedini novinari, ali da se javnost to pita, mislim da ne, da javnost zanima ono što radi vlada, a ne tko daje kada ostavku. Mislim da to građane ne zanima toliko, nego da vlada dobro radi svoj posao. Zašto je vas premijer sad poslao da date izjavu? Ovo se isto nije dogodilo nikad. Vas kao predstojnika ureda, uvijek je premijer obavještavao javnost. Pa zašto ne? To je isto uloga predstojnika ureda premijera. Kada će se premijer obratiti javnosti? 4 dana nije davao izjavu o rekonstrukciji. Kad procijeni da bude da će biti trenutak.
Javna je tajna da su Andrej Plenković i Goran Marić od prvoga dana vlade Andreja Plenkovića u lošim odnosima. Naime, Goran Marić uopće nije trebao biti ministar državne imovine, barem je tako Andrej Plenković govorio te 2016. Rekao je da će Goran Marić biti u njegovoj vladi koordinator središnjih državnih ureda, da bi nakon toga Goran Marić javnosti rekao da će on biti ministar državne imovine i na kraju je bilo onako kako je Goran Marić to i rekao. Kako je uopće došao do te situacije, kako je postao ministar, pogledajte u prilogu Sandre Križanec. Kada je u listopadu 2016. izglasana Plenkovićeva vlada, mnogi su rekli da kreće s neispunjenim obećanjem da će biti manje resora, jer Goran Marić ipak je iz drugog pokušaja dobio svoje ministarstvo. I dok su se jedni pitali čime je Marić zadužio premijera, drugi su naglašavali kako nas je podcjenjivanje problema državne imovine dovelo do stanja koje sada imamo. Tvrdio je i on sam u svojim rijetkim intervjuima. Da je država izgubila 300 milijuna kuna svake godine, onda možete da je 5-6 milijarda kuna izgubila od osamostaljenja danas samo na poslovnim prostorima. Kad bismo još tome pribrojali stanove, kad bismo pribrojali objekte veće, hotele koji su se koristili, a nisu bili u temeljnom kapitalu, koji su vlasništvo Republike Hrvatske, kad bismo tome dodali kampove, kad bismo tome dodali i neplaćene koncesije, dolazimo do 20-30 milijarda kuna bi bila Hrvatska manje zadužena da je to sve naplatila. Najvažniji resursi su privatizirani tijekom rata, što nije napravila niti jedna država. Marić dovodi u pitanje način na koji se upravlja i trguje državnom imovinom. Staje apsolutno uz premijerovu pompoznu najavu za vraćanje INA i postaje dio savjeta za pregovore s MOL-om. Tada je buknuo i problem rafinerije Sisak. Baš je za nju rekao da će napustiti politiku ako se njoj stavi ključ u bravu. Provocirate, a ja ozbiljno razgovaram, a vi izbjegavate to. Kažem da sam rekao da ću se zalagati da ne dođe do zatvaranja. I ako bi bilo do mene, dao bih ostavku. Da ja mogu sad odlučiti da se ne zatvori, ja bih dao ostavku. Tada je rafinerija opstala, ali Marić u vladinu. Onda su krenule informacije o nekretninama. Nicale su kao gljive jedna za drugom. Vila u Živogošću, kupljena po 5 puta nižoj cijeni od tržišne. Kuću na zagrebačkim Remetama Marić nije prijavio u imovinskoj kartici. Od 2013. u vlasništvu je njegova sina, koji pak ne žive u njoj, nego u stanu u luksuznoj novogradnji na Prisavlju. Posla za povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa. Nakon što povjerenstvo završi svoj posao, doći vrijeme kad ću ja govoriti. Povjerenstvo još nije završilo, a stigli novi problemi oko Marićeve uloge u obnovi Franjevačkog samostana u Zagrebu, zbog čega je povoljno kupio od njih stan u centru grada. Nikada nisam za obnovu crkve niti mogao, niti utjecao, niti znam je li išta donirano iz državnog proračuna. Ali pritisak nije mogao izdržati. Tako je nakon dugogodišnje karijere u nogometu i profesionalnom suđenju doktor ekonomije objesio kopačke okline što se rada u vladi tiče. Goran Marić više nije ministar, vratio je službeni telefon, a svoje političko djelovanje nastavlja u Saboru gdje je i počeo. Sandra Križanec, N1, Zagreb. Katarina, Marić dakle nije čekao premijerov potez u najavljenoj rekonstrukciji. Nakon ostavke odmah je, kao što smo čuli, najavio da će aktivirati svoj saborski mandat. Može li Plenković biti miran što se stranke tiče? Znamo da u HDZ-u postoje nezadovoljnici njegovim politikama i potezima. Pa teško je u ovom trenutku reći hoće li se Goran Marić prikloniti struji tih nezadovoljnika. To su, na primjer, zastupnici Davor Ivo Stier, Miro Kovač, Domagoj Ivan Milošević. I oni praktički pa potpuno otvoreno kritiziraju poteze Andreja Plenkovića. Stier najotvorenije u toj priči. Vidjet ćemo hoće li se prikloniti toj struji i kako će se ponašati. U HDZ-u, u vrhu HDZ-a će reći da je klub jedinstven kada ih se pita za taj komentar. No činjenica je da je klub više puta pokazao razjedinjenost, najviše na primjeru Istanbulske konvencije, kada je gotovo pa trećina zastupnika odlučila ne glasati za Istanbulsku konvenciju. Pratimo povratak naravno Gorana Marića u Sabor, ali je pitanje, to isto pitanje se otvorilo i kada je Lovro Kuščević podnio ostavku, hoće li se i on možda prikloniti tim nezadovoljnicima Andrejom Plenkovićem. Katarina, nakon Marića i nakon Kuščevića znali se tko bi još mogao napustiti Banske dvore i kada se uopće očekuje koalicijski sastanak i onda i izvanredna sjednica Sabora za nove ministre?
Pitali smo to predstojnika premijerovog ureda Zvonimiru Frku Petešića, nije nam otkrio nikakve detalje, kaže da su razgovori oko rekonstrukcije u tijeku, no nije demantirao kada smo ga pitali hoće li možda doći do ukidanja Ministarstva državne imovine. Tek je ponovio da su razgovori se odvijaju, tako da ne znamo kada će se dogoditi ta izvanredna sjednica Sabora na kojoj će Andrej Plenković tražiti potporu za svoje nove ministre. Ono što znamo jest da treba ministre prvo predstaviti na predsjedništvu i nacionalnom vijeću HDZ-a, potom koalicijskim partnerima, a onda će doći i do te izvanredne sjednice Sabora. Priču je tijekom dana pratio kolega Ilija Jandrić. Jeste donijeli odluku o imenima novih ministara za rekonstrukciju? Vi osobno. Ja ću vama to reći kad ja kažem da je vrijeme. Hvala vam. Tako je premijer odgovorio Dubrovniku samo 2 sata prije nego je Goran Marić podnio ostavku pred kamerama u Novom Vinodolskom. Njegov prezimenjak, ministar financija, o rekonstrukciji također ni slova. A ja što se tiče rekonstrukcije sigurno neću sada ništa komentirati, kao što ste i čuli jutros od premijera, sve u svoje vrijeme, on će to prvi naravno i javno obznaniti i iskomentirati. Nešto malo preciznije, ministar prometa. To će se vjerojatno dogoditi ovaj tjedan po mojim saznanjima, vidjet ćemo kad to dođe tko i što, ne mogu vam sad u ovom trenutku ništa više o tome reći. Detaljnije jer ne znam. Međimurski župan koji bi da HNS napusti vladu, ipak ima recept za rekonstrukciju. Kriteriji su da tu rekonstrukciju obuhvate i dođu oni ljudi koji mogu ubrzati procese učinkovitosti i reforme u našoj zemlji, a drugi osnovni kriterij mora biti najviši stupanj moralnog, političkog i etičkog integriteta. Način na koji je Plenković najavio rekonstrukciju kritizira bivša premijerka. Jer je predsjednik vlade najavio ambicioznu rekonstrukciju, ali nije rekao ni tko, ni kada, ni kako. To naravno unosi ogroman nemir, tako i da preostali ministri sigurno i oni koji eventualno dobro rade ne mogu više spokojno raditi svoj posao jer ne znaju kad će se i kada to dogoditi. Damoklov mač rekonstrukcije visi nad svima i to nije dobro. Ništa više ne znaju ni zastupnici koji su od danas na ljetnoj stanci. Nikakve informacije nema, mislim da je to plan samog premijera, tako da vidimo da on to ne želi otkriti javnosti, ali da su ga ove sada nove okolnosti i njega iznenadile. Trebaju otići svi. Što se nas tiče, situacija je iznimno jasna. Rekonstrukcija vlade, jedina moguća, u ovom trenutku su novi izbori. Na potezu je Plenković koji nakon današnje ostavke Gorana Marića nije želio davati izjave. Ilija Jandrić, N1 Zagreb. Tko će slijediti put Lovre Kuščevića i Gorana Marića u ovome trenutku teško je reći. Imena koja se najčešće neslužbeno spominju kao moguće odlazak i ostavke jesu ministrica regionalnog razvoja Gabriela Žalac, isto tako ministar rada Marko Pavić i ministar zdravstva Milan Kujundžić, no sve su to još uvijek spekulacije jer premijer o tome ne želi govoriti. 4 dana nije dao izjavu za medije, a niti ranije nije htio odgovarati na ta pitanja. Katarina, sutra je novi dan, pa možda kapne još koja ostavka. Hvala ti za sada. Bila je ovo uživo s Trga Svetog Marka, Katarina Brečić. Uz rekonstrukcije za koje će premijer tražiti potporu koalicijskih partnera, novi problem između HDZ-a i SDSS-a otvara odluka Ustavnog suda i ćirilica u Vukovaru. Saborska zastupnica SDSS-a Dragana Jeckov u izjavi za N1 kritizirala je reakciju vukovarskog gradonačelnika koji za razliku od Ustavnog suda smatra da nije još sazrelo vrijeme za ćirilicu u Vukovaru. Jeckov ističe da Ivan Penava Srbima nameće kolektivnu krivnju, a njegovu izjavu da bi opet moglo doći do nereda ocijenila je prijetnjom koja je loša za građane Vukovara. Ustavni sud je rekao svoje i mi očekujemo da se ta odluka provodi u cijelosti. Dakle, ništa manje i ništa više, ukoliko smo dakle ozbiljni ljudi, a sve ostalo spada u domen politikanstva i mi u tome ne želimo učestvovati. Ko smo mi zapravo da osporavamo odluke suda? Iz izjava gradonačelnika jasno je i može se zaključiti da on ne da ne priznaje kolektivna prava srpske nacionalne manjine u Vukovaru, nego kolektivizira krivicu i to je ono što je neprihvatljivo za nas. Sigurno da upravo mi iz SDSS-a insistiramo da se
svi zločinci pronađu i da odgovaraju za svoje zločine, a nikako s koje god one strane bili, a nikako da se kolektivizira krivica, jer to je ono što opterećuje stanovnike grada Vukovara i što nam sigurno ne da da idemo naprijed. S međunarodne konferencije u Dubrovniku posvećene demografiji, zapošljavanju i gospodarskom rastu stižu alarmantni podaci. Hrvatska, ali i zemlje u okruženju rapidno ostaju i bez stanovništva i bez radne snage. Crne prognoze kažu da bi Hrvatska sljedećih 30 godina mogla ostati bez 12% svog stanovništva, međutim neke županije poput Vukovarsko-srijemske već su dosegnule tu brojku. Odlazimo uživo u Dubrovnik gdje je konferenciju pratio Hrvoje Krešić. Hrvoje, crne brojke ne treba posebno komentirati, ali što je rješenjima da se galopirajući odlazak stanovništva smanji, što su poručili i premijer i guverner, ali i ministar financija? Veći dio rasprave ovdje se vodi upravo oko toga kako se riješiti ovog problema, odnosno na koji način zadržati relativno zdravo tržište rada. Stope rasta u državama Srednje i Istočne Europe su unazad 10 godina bile kako u kojoj, pa tako je recimo odnedavno u Hrvatskoj, vrlo visoke. Međutim, koliko je to održivo sa ovakvim nedostatkom radne snage? Sve se češće ovdje naravno spominjala i useljenička politika, odnosno politika useljavanja, dovođenja, privlačenja radne snage. Pitanje je dakle ukoliko brzom nekom vremenskom periodu mogu dati rezultata neke demografske mjere. Međutim, kada je riječ o politici useljavanja, pitanje je koliko tu zaista dobro stoje države Srednje i Istočne Europe. Činjenica je to koje su svjesni i Andrej Plenković i Zdravko Marić. Međutim, više u priči Harija Kočića. Ministri financija, guverneri središnjih banaka, sveučilišni profesori i gospodarstvenici, predvođeni premijerom i zamjenikom glavne direktorice MMF-a, pokušali su pronaći odgovor na demografsku katastrofu. Premijer kaže, trudimo se. Bilo da je riječ o poreznim rasterećenjima, bilo da je riječ o povećanju naknada koje imamo, roditeljskih naknada, niz aktivnosti koje smo poduzeli u pogledu stambenog subvencioniranja. Smanjenje broja stanovnika znači manje prihoda za mirovine, a očekivana životna dob je sve veća. Neki misle kako će nas spasiti roboti. Automatizacija poslovanja, robotizacija, digitalizacija će smanjiti potrebu za radnom snagom. U konkretnom slučaju Hrvatske, gospodarski rast neće dugo trajati bez reformi, počevši s onom javne uprave. Nije samo pitanje veličine, troška, obujma, nego prije svega isključivo kvalitete usluge koju mi svi skupa kao porezni obveznici i građani dobivamo. Racionalnijom javnom upravom smanjili bi zaostatak za zemljama Zapadne Europe, što je cilj svih novih članica Unije, koje imaju gotovo identične probleme. Populacija stari prije nego što se uspije dovoljno obogatiti, što pokazuje kako se ovim pitanjima treba hitno pristupiti na koordiniran i sveobuhvatan način. Osim robota i reformi, izgledno je kako ćemo sve više ovisiti i o uvozu strane radne snage. Usprkos otporima, stručnjaci tvrde, u budućnosti ćemo se tući tko će primiti više migranata. Sjeverne su zemlje u prošlosti imale gotovo monopol na uvoz radne snage, ali to se mijenja jer se sve zemlje danas suočavaju sa starenjem stanovništva. O brzini kojom će pojedine države implementirati ove mjere, naglašava, ovisi hoće li one za nekoliko desetljeća uopće i postojati. Hari Kočić, N1 Dubrovnik. Inače, zanimljiv podatak sa današnje konferencije, odnosno sa jednoga od današnjih panela. Očekivana prosječna životna dob djece, odnosno beba, novorođenčadi koje se danas rađaju u Zapadnoj Europi, se dakle vjeruje da bi mogla biti i otprilike 100 godina. Dakle, pitanje je kako, ako će to biti prosječna životna dob, kako ovakav sustav mirovinski sustavi, drugi sustavi u državi uopće mogu biti održivi. Dakle, ukoliko se oko toga ne krene rješavati određene probleme, ukoliko se ne suoče s tim izazovima, baš kao što je rekao kolega Kočić, pitanje je što će od nekih država ili barem od nekih društava ostati u narednih pola stoljeća ili više. Hvala ti Hrvoje na ovome javljanju. Bio ovo uživo iz Dubrovnika, Hrvoje Krešić.
Do kraja srpnja ministar financija izaći će s prijedlogom novih poreznih paketa mjera. Kako je rekao, cilj je pronaći prostor za dodatno smanjenje oporezivanja rada. Ipak nije htio precizirati, razmišlja li se da se stopa oporezivanja s 24 spusti na 12%, što bi bilo spasonosno za srednji sloj stanovništva. U trenutku ja bi se još suzdržao od konkretnih mjera jer nije završena i naša analiza i nekakve preporuke s kojima ćemo ići prema vladi, odnosno predsjedniku vlade. Međutim, moram vam još jedan put ponoviti. U porezu na dohodak zaista smo došli do jedne faze što se tiče razreda i stopa i onoga osnovnog odbitka. Situacija je da mi gotovo 1.800.000 zaposlenika u Hrvatskoj od ukupnog broja negdje od nešto preko 2.700.000 uopće nije u škarama poreza na dohodak. Dakle, preko 60% zaposlenika u Hrvatskoj nikakva mjera u smislu stopa, razreda, osnovnog odbitka praktički se ne može reflektirati jer oni već u ovom trenutku nisu u škarama poreza na dohodak. Međutim, naći ćemo mi određeni prostor i Ako nije poreza na dohodak. Ali strpite se, samo doprinose ili kako molim? Onda, kroz doprinose samo? Imamo nešto što sada pripremamo, ne bih sad puno najavljivao, da ne ispadne sada da vas ostavljam na neki način nedorečen, kao što sam još rekao na samom početku. Sredina je sad srpnja, do kraja srpnja imat ćemo set mjera i s tim ćemo izaći van. Nakon sastanka predstavnika sindikata posrnulog mostarskog aluminija s predsjednikom HDZ-a BiH Draganom Čovićem otvorila se mogućnost da se svih 900 radnika vrati na posao. 6 mjeseci financijske konsolidacije tek je mala pomoć nagomilanim ranama ovog nekadašnjeg giganta. Sve u okviru programa stabilizacije, što prema riječima predsjednika nadzornog odbora znači da u sljedećih 6 mjeseci neće biti stečaja, niti će netko moći blokirati račune aluminija. Ljevaonica bi, barem tako optimistično tvrde, uskoro mogla iznova biti u pogon. Ovo je naš drugi sastanak i dogovor je da ovakvih sastanaka bude sve više i sve češće. Znači, u nekoj krajnjoj liniji raspravljalo se o tome da se vrati svi 900 djelatnika na posao, u kom vremenu ne znamo. Prva je ljevaonica, a anode su još u analizi, a uz analizu anoda doće do čišćenja dijelova elektrolize. Znači, tu je srž današnjeg sastanka. Uglavnom, radilo se o prijedlozima, a što se tiče zaključaka, možemo reći da je sigurno za ljevaonicu da ona skoro odmah može početi raditi. Ne postoji baš nikakva, ali apsolutno nikakva osobna, moralna, kakva god hoćete odgovornost, moja. Čak što više, ako se nekome trebalo zahvaliti što je radio zadnjih 4-5 godina, da bi ovo što se desilo prije mjesec dana, da nije bilo prije 5 godina, vjerojatno bi tad bila ta osoba. Ono što je pravi problem, taj broj kako ste vi kazali, to je dug od približno 400 miliona maraka, utvrdit će se točno koliki je on, to je sad moje insistiranje. Ako se ovo sve želi pokrenuti, mora se znati ko je što radio aluminiju zadnjih 20 godina i mora će neko odgovarati za to što je to radio. Apsolutno odgovarati. Bez toga uzaludna priča. I službeni rezultati potvrdili su ono što je bilo poznato prošloga tjedna. Rezultati državne mature najgori su do sad. Gotovo 9000 učenika palo je maturu, odnosno ispit iz hrvatskog jezika i matematike. Dvostruko više gimnazijalaca u odnosu na lani palo je maturu, a manje broj i izvrsnih maturanata. Što se dogodilo s državnom maturom? Više u priči Ivane Kopčić. Pričekajmo konačne rezultate. Ne možemo samo na temelju preliminarnih reći da je državna matura podbacila, tvrdili su u nadležnim institucijama. Sada kada su stigli i konačni, slika nije puno drugačija. 8748 negativnih ocjena iz hrvatskog jezika i matematike. Bilo je preko 3000 uloženih prigovora, međutim došlo je do pomicanja u ovom dijelu kod svega 55 učenika, pa tako više nismo na 8803. Rezultati državne mature u 10 godina koliko se ona provodi nikad nisu bili lošiji. Najvažnijem srednjoškolskom testu znanja pristupilo je više od 30.000 maturanata, a jedan ispit nije položilo 976 gimnazijalaca i 4307
učenika strukovnih škola. Dva ispita palo je 60 gimnazijalaca i 2013 strukovnjaka. Bilo je i onih koji nisu položili čak 3 ispita. Maturanti su napisali i gotovo 4000 prigovora, no čak 63% ih je odbijeno. Marija je jedna od njih, pa je prije objave rezultata stigla pred Nacionalni centar za vanjsko vrednovanje. Tvrdi kako su joj točni odgovori označeni kao pogrešni. Teško nam je to što vidimo da bez obzira koje mi sad ocjene imamo, koliko smo mi završili i tako dalje, ako smo točno napisali taj zadatak, da nam ga samo da nam ga priznaju. Ispiti iz matematike, iz hrvatskog, iz engleskog, iz fizike, biologije, moja djevojčica pisala sve A razinu. Ispit koji je netočno ocijenjen, ocjenjen je kao netočno, a on je točno napisan, onako kako piše u udžbenicima ministarstva. Najčešće ocjene na ispitima su dovoljan i dobar, a iz fizike je to ocjena nedovoljan. U Nacionalnom centru za vanjsko vrednovanje problem ne vide u ispitima ili ocjenjivačima, već u obrazovnom sustavu. Ministarstvo tvrdi kako je državna matura dobar način vrednovanja, ali i da su izmjene već krenuli. Mi smo sad gledali podatke, na primjer, ako gledate učenik koji je u školu dobio odličan uspjeh ili vrlo dobar, njega je sustav pripremio, a on je sad na maturi pao. Jesmo, to su sve stvari, pokazatelji zbog kojih mi izuzetno radikalno i brzo, ja ću to reći u šestoj brzini, mijenjamo sve uvjete koji se događaju da je ovakav rezultat. Svjetla točka ovogodišnje mature je Iva Barać iz Splita. Jedina je ovogodišnja maturantica koja je uspjela iz dva predmeta ostvariti 100%-tni učinak. Briljirala je na ispitu iz fizike i više razine matematike. Prošle godine je 11 maturanata dijelilo tu titulu. Pa bilo je malo naporno, ali to je dio mog posla učeničkog. Problema su učenici imali i sa sejem iz hrvatskog. Njih čak 1200 na osnovnoj razini nije ga ni pokušalo napisati, nego su odlučili predati potpuno prazan list. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Vozač BMW-a koji je u četvrtak pod utjecajem droga i lijekova izazvao stravičnu prometnu nesreću kod naplatne postaje Sveta Helena u kojoj su 3 osobe teško ozlijeđene, preveden je najprije na ispitivanje na općinskom državnom odvjetništvu, a poslije podne županijski sud odlučivao je o istražnom zatvoru. Odlazimo uživo do Ivana Hrstića. Ivane, je li mu određen istražni zatvor i uz koje objašnjenje? Da, jasno je naravno da je veliki dio hrvatske javnosti bio zgrožen informacijom da se onaj koji je skrivio tako strašnu nesreću tek tako i šetao nakon toga da je pušten na slobodu. No nakon što je objavljeno da je u njegovoj krvi, da su nađeni tragovi, lijekova i opijata, jasno je da on nije mogao dugo nakon toga ostati na slobodi. Jutros je dakle općinski državni odvjetnik saslušao ga i zatražio, najavio otvaranje istrage i zatražio od suda da ga zadrži u pritvoru zbog, kako se to često vrlo tako u takvim slučajevima kaže, osnovane sumnje da bi mogao ponovno počiniti to djelo, odnosno nedjelo. To se često tako kaže, a da baš i ne zvuči uvjerljivo, na ovom slučaju to doista zvuči kao nešto što se doista moralo napraviti. Kako se navodi u tom priopćenju državnog odvjetništva, postoji osnovana sumnja da je 35-godišnjak pod utjecajem lijekova i droga bio nesposoban za vožnju, a da nije bio sposoban reagirati, da je usprkos tome vozio, da nije napravio ama baš nikakav pokušaj da spriječi ono što se dogodilo, jednostavno se zabio u vozilo ispred sebe. Naravno da nakon toga sud nije imao apsolutno nikakve dvojbe kakvu odluku donijeti. Poslušajmo izjavu iz glasnogovorništva Županijskog suda. Zašto je trebalo toliko dugo da dođe do ovoga? Zašto je trebalo punih 2 dana da se dođe do ovog prijedloga? To nije pitanje za sud. To morate na nekom drugom mjestu postaviti to pitanje. Jel nam možete reći kako se branio šutnjom, da li su iznijeli obranu? Nažalost, ja ne mogu reći obzirom na ovu fazu postupka. Hvala.
U ovom trenutku naravno ne može se mnogo više reći o ovom slučaju, no nakon niza stravičnih nesreća koje pokazuju doista dramatičan nedostatak kulture u prometu, nemara vozača i očito nedostatne regulative, očito je da novi zakoni koje traže nove kazne dolaze u pravo vrijeme, a pojedini zahtjevi kao oni da se smanje kazne za one koji koriste mobitel u vožnji, a u ovom slučaju se također navodi, premda u ovom priopćenju iz općinskog državnog odvjetništva nema spomena o korištenju mobitela točno u tom trenutku nesreće, očito da se ni to ne može isključiti i da oni koji traže smanjenje takvih kazni zapravo su predlozi iz nekog paralelnog svemira, iz usta oni koji očito nemaju dodir sa stvarnošću. Hvala ti, Ivane, na ovim informacijama. Bio je uživo Ivan Hrstić. Ključni događaj ovoga tjedna u EU je sutrašnje glasanje u Europskom parlamentu o Ursuli von der Leyen kao predsjednici Europske komisije. Von der Leyen predložilo je prije desetak dana Europsko vijeće nakon dramatičnih pregovora kao kompromisno rješenje jer nijedan špicen kandidat nije dobio podršku. Odlazimo uživo u Strasbourg do Ivane Dragičević. Ivana, u ovom trenutku vjerojatno nitko niti ne želi razmišljati o najcrnjem scenariju i mogućnosti da von der Leyen ne bude sutra potvrđena u parlamentu. Sutra je dakle dan D. Njemačka ministrica obrane može računati naravno na svoje pučane, no što je sa socijalistima i liberalima, njihova potpora je ključna za izbor. Tako je, Anka, atmosfera ovdje sve je samo ne nekako svečarska i optimistična. Sutra u 9 sati pred zastupnike staće Ursula von der Leyen, odgovarat će na pitanja 3,5 sati, glasovanje je predviđeno negdje oko 18 sati, dakle rezultate, hoće li dakle 747 zastupnika, od njih 374 glasa potrebna su za njezin izbor, stati iza prijedloga Europskog vijeća, dakle negdje iza našeg dnevnika bit će poznati sutra rezultati. Socijalisti večeras 3 puta se sastaju, liberali jednom, negdje prije sat vremena sama von der Leyen stala je ponovno pred pučane i tu se dakle vodi rovovska bitka i jedna opasna, da tako kažem, matematika, ali odmjeravanje snaga u onom cijelom kontekstu priče, dakle ko je taj koji ima demokratski legitimitet, parlament sa cijelom pričom sa špicen kandidatima ili na koncu ovo što si spomenula, uloga vijeća kakva je. Dakle, još nitko ne stavlja ruku u vatru, međutim svi ovdje se nadaju da će stvar proći ipak glatko, da će ona uspjeti dobiti ta 374 glasa, međutim analiza tih glasova, ako se sutra izglasa potpora, bit će kasnije zanimljiva za politike i za procese koje će se događati u parlamentu. Anka. Ivana, ako von der Leyen ipak ne prođe, što je s ostalim paketom predloženih kandidata za druge važne pozicije? Prvo, ako ona ne prođe, znači u roku 30 dana treba se održati novo Europsko vijeće, dakle ponovno izvanredni sastanak europskih premijera, predsjednika država, članova vijeća i odabir novog kandidata. Dakle, ovaj ostatak paketa mogao bi ostati isti, ali ne bi morao. Međutim, takva opcija, dakle neizglasavanje povjerenja Ursuli von der Leyen, to bi bio prvi put u stvari u povijesti da se ne izglasa povjerenje i dodatno bi apsolutno zakomplicirao situaciju koja je i do sada bila na neki način vrlo slojevita obzirom na rascjep koji se dogodio u principu vođenja cijelog procesa izbora sa špicen kandidatima i onoga što eto imamo sutra ovdje na dnevnom redu, zasigurno vrlo uzbudljiv dan sutra. Anka. Naravno, pratit ćemo ga i ovdje iz Zagreba. Hvala ti, Ivana, na ovoj analizi. Bila ovo uživo iz Strasbura, Ivana Dragičević. Načelnica Omišlja Mirela Ahmetović optužila je resornog ministra Tomislava Ćorića i vladu da se projekt plutajućeg LNG-a terminala ne izvodi sukladno izdanoj građevinskoj dozvoli, o čemu je okupljenim novinarima priložila i fotodokumentaciju. Prema njezinim riječima, izvođač radova umjesto betonskog kartona u gradnji pristaništa koristi betonske pilote, što je protivno lokacijskoj građevinskoj dozvoli, odnosno glavnom projektu plutajućeg terminala. Ono što je posebno zanimljivo je da su radovi na LNG-u počeli na samu cvjetnicu. Načelnica Ahmetović smatra indikativnim da se predsjednica ali i premijer ne pojavljuju na mjestu gradnje projekta koji je prema svemu što poručuje javno od strateške važnosti za državu.
do dana današnjeg predsjednica Republike Hrvatske koja je bila i ostala, koliko ja znam, gorljivi zagovornik ovog projekta, do danas nije stupila nogom na tlo tog projekta. Niti itko iz Vlade Republike Hrvatske nije stupio nogom na tlo ovog projekta. Zar nije neobično da nije prerezana vrpca za ovaj projekt, pa čak ni u jeku kampanje za europske izbore? Splitski i dubrovački gradonačelnik odlučili su se obračunati s prevelikim brojem taksija u ta dva grada. Tvrde kako nekontroliran broj taksija guši gradove te uzrokuje probleme, gužve i prometni kolaps. To više ne žele tolerirati, pa su se udružili i od resornog ministra traže da promijeni zakon o liberalizaciji taksi tržišta i uvedu ograničenja. U suprotnom će samostalno krenuti u rješavanje problema. U Splitu i Dubrovniku prava navala taksija. Oba grada trenutno broje oko 3000 taksi vozila. Ima i puno i svakuda. I oni naši domaći su puno skupi. Ja isto smatram da ih ima previše jer stvara se dodatna gužva. Evo što se dogodilo neki dan i onaj udes isto. Sve to zbog brzine, oni žure i svašta se događa. Turisti toliko budu prevareni, oni plate, mislim, stvarno je previše. Treba mijenjati zakon, ovako ne ide. Nekontroliran rast taksija muči lokalnu vlast, pa splitski dubrovački gradonačelnik traže izmjene i dopune zakona o liberalizaciji taksi tržišta u njihovim gradovima. Mi želimo imati svoju autonomnu mogućnost odlučivanja o broju i načinu korištenja taksi usluga u našim gradovima. Ne da bi zaustavili liberalizaciju autotaksi tržišta, nego da taj zakon u svojoj srži prepozna UNESCO-ove zaštićene sredine, odnosno lokalitete. I na taj način da se prema njima taj zakon drukčije odnosi. Odnosno da im se dozvoli postavljanje limita. U Dubrovniku bi to bilo 500, a u Splitu oko 650 vozila. Zajednički prijedlog izmjena zakona Saboru i Vladi će uputiti do kraja kolovoza. Znam za njihov prijedlog, sjest ćemo, vidjet ćemo, moramo napraviti određene analize i naravno da ćemo razgovarati. Pa nijedan zakon nije nepromjenjiv ako donosi bolje rješenje za bilo kakav problem. A da će problema sa zakonom biti, splitski i dubrovački taksisti su upozoravali još i prije njegova donošenja. Nekakvi uvjeti za obavljanje ovog prijevoza, to jest taksi prijevoza, se moraju dodatno postrožiti iz razloga jer očigledno da ne može svak raditi što god hoće. Valjda su shvatili da je taj zakon ishitreno donesen. Normalno je nešto što se vidi da ne valja, da se i promijeni. Ako do izmjena ne dođe, gradonačelnici ova dva grada imaju i plan B. I dok Dubrovnik planira uvesti poseban režim prometovanja oko povijesne jezgre da u nju jedino mogu ući elektrotaksi vozila, u Splitu je napravljen nacrt natječaja koji bi trebao omogućiti pristup taksi stajalištima u gradu. Jelena Tešija, N1 Split. Završen je splitski dio Ultre koji je u tri dana posjetilo oko 150.000 ljudi iz 140 zemalja svijeta. Danas se Ultra seli na Brač, potom na Hvara, završni nastup bit će na Visu. Kao i svake godine, luda zabava imala je svoju tamniju stranu. Tijekom tri dana festivala privedene su ukupno 352 osobe i to većinom zbog prekršaja zakona o suzbijanju zlouporaba droga. Naplaćene su i kazne u ukupnom iznosu od oko 1 milijun kuna. Crnoj statistici pridonijelo je sinoćnje uhićenje jednog hrvatskog i trojice britanskih državljana kod kojih su pronađene različite vrste droga. Kod hrvatskog državljanina pronađeno je 25 grama kokaina, a Britanci su u Parku Mladeži imali 111 komada ekstazija i 28 grama ketamina. Još toliko droge pronađeno je u njihovom apartmanu u Splitu. Prije točno godinu dana hrvatska je nogometna reprezentacija nastupila u finalu svjetskog prvenstva u Rusiji u kojem je izgubila 2-4 od Francuske, no usprkos tom porazu izabranici Zlatka Dalića ostvarili su najveći uspjeh u povijesti hrvatskog sporta. Koliko je taj rezultat značajan pokazuje veličanstveni doček u Zagrebu dan nakon finala kada se autobus sa reprezentativcima 6 sati probijao do Zagrebačke zračne luke do Trga Bana Jelačića kroz stotine tisuća razdraganih navijača. Dočeci su nastavljeni u danima iza toga u gradovima iz kojih dolaze pojedini reprezentativci. Iako nismo uspjeli pobijediti Francuze i osvojiti zlato, kapetan Luka Modrić proglašen je najboljim igračem prvenstva. Diljem zemlje danas je bilo ugodno i sunčano, što možemo očekivati u nastavku tjedna. Pogledajte u prognozi Ivane Carević.
Dobro večer. Danas je sunčana vremena bilo više nego prethodnih dana, osobito u unutrašnjosti, ali ipak nije bilo posvuda posve stabilno zbog pristizanja manje količine vlage nad naše krajeve. U polju izjednačenog ili malo povišenog tlaka sutra još sunčanije, a do kraja ovoga dana i navečer uz više oblaka još malo kiše ili poneki kratkotrajni pljusak mogući su u Dalmaciji i njenoj unutrašnjosti. Prema jutru te će oborine biti sve manje uz postupno razvedravanje. Na kopnu barem djelomice vedro, a sutra pretežno sunčano. Poslije podne u središnjim i gorskim predjelima dnevni razvoj oblaka, ali bez oborina. I uz obalu sjevernog i srednjeg Jadrana pretežno sunčano, a na krajnjem jugu u jutarnjim i prijepodnevnim satima i uz još poneku kap kiše. Vjetar će u unutrašnjosti biti slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na Jadranu će ujutro puhati umjerena do jaka bura, danju zatim sjeverozapadnjak, osobito prema otvorenome moru. A najniže temperature tijekom iduće noći slične kao noćas. Na kopnu svježe uz između 10 i 15, na moru 18 i 23 stupnja. Najviše dnevne temperature u daljnjem porastu. Sutra tako toplije uz između 24 i 28 unutrašnjosti te 26 i 30 na Jadranu. Stabilno suho, pretežno sunčano i još malo toplije, vremenske su prilike koje nas očekuju u srijedu. Usto će na Jadranu i bura oslabjeti te okrenuti na sjeverozapadnjak, a u četvrtak zatim na jugozapadnjak. I dok će se uz obalu zadržati sunčano, četvrtak na kopnu donosi više oblaka, a poslije podne i lokalne pljuskove. U petak se s promjenjivom naoblakom povremene kiše i pljuskova prolazno očekuje i uz obalu. Dakle, potkraj tjedna ponovno nestabilnije, ali toplije nego dosad. Toliko vremena. Bio je Dnevnik. U Dnevniku u 22 sata s vama će biti Mašinka Vukadinović. Sve najnovije informacije i sadržaje koje ste propustili potražite na našem portalu n1info.com i društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1 televizije.